čelnik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj zapalio hrvatsku zastavu ispred Palače pravde u Beogradu. Jedan od budućih projekata Vukovarske razvojne agencije koji bi trebao iznjedriti spas za obiteljska poljoprivredna gospodarstva je centar za prodaju lokalnih agroproizvoda. U Otoku predstavljena knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatska u raljama djece komunizma. Dobar vam večer, gledate Dnevnik. Hrvatsko ministarstvo vanjskih i europskih poslova uputilo je oštar prosvjed otpravnici poslova srbijanskog veleposlanstva u Hrvatskoj Bosi Prodanović, a hrvatski veleposlanik u Srbiji Gordan Markotić bit će pozvan na konzultacije u Zagreb. Priopćeno je to iz ministarstva vanjskih poslova povodom izjava Vojislava Šešelja i njegovog paljenja hrvatske zastave u Beogradu. O tome i još nekim događajima kratko u nastavku. Ratni zločinac i predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj zapalio je hrvatsku zastavu ispred Beogradske palače pravde. Njegov je to odgovor hrvatskim političarima koji ga, kako je rekao, već mjesec dana napadaju kao da su udareni topuzom u glavu. Republiku Hrvatsku nazvao je ustaškom državom. U palači pravde u Beogradu treba početi suđenje Šešeljevu zamjeniku Nemanji Šaroviću, koji je optužen za širenje vjerske, rasne i nacionalne mržnje. On je 2013. na jednom prosvjedu zapalio zastave Kosova, SAD-a, EU-a i NATO-a. Unatoč tomu što je standard građana drastično pao zbog utjecaja višegodišnje gospodarske krize, većina Uskrs želi proslaviti na što tradicionalniji i dostojanstveniji način uz malo bogatiji blagdanski stol od onog uobičajenog. Sadržaj blagdanskog stola nezavisni hrvatski sindikati prate od Velikog petka do Uskrsnog ponedjeljka, te prigodom praćenja potrošačku košaricu dijele na tri kategorije – skromnu, srednju i bogatu. Uskrsna košarica kreće se od 620 do 1594 kune. Od ponoći su ukinute kvote za mlijeko koje je Europska komisija uvela prije 30 godina. Upravo zbog ukidanja kvota evropski mljekari okupirali su Brisel, među njima po prvi put i hrvatski mljekari. Od ulaska Hrvatske u Europsku uniju uvoz gotovog mlijeka povećan je za gotovo 4 puta. U Europi je u posljednjih 6 godina zatvoreno 200.000 mliječnih farmi, iako potražnja za evropskim mliječnim proizvodima raste na novim tržištima, osobito azijskome. Europska komisija ukinula je kvote na mlijeko zato da bi mliječni sektor mogao ponovno rasti. Vukovarska razvojna agencija osnovana je 2008. godine kada je Gradsko vijeće grada Vukovara donijelo odluku o osnivanju razvojne agencije koja za cilj ima privlačenje stranih investitora, stvaranje pozitivne klime za ulaganje na području grada, osnivanje lokalnog jamstvenog fonda, pisanje projektnih prijedloga za EU fondove i ostale radnje koje se tiču razvoja vukovarskog gospodarstva. Jedan od budućih projekata koji bi trebao iznjedriti spas za vukovarska obiteljska poljoprivredna gospodarstva, ali i obrtnike, već je izvan povoja, a riječ je o otvaranju centra za prodaju lokalnih agroproizvoda. Više zna Helena Spahić. Vukovarska razvojna agencija priprema jedan vrlo zanimljiv, složen projekt centra za prodaju lokalnih agroproizvoda, koji bi trebao biti, već smo pronašli lokaciju, to je Vukovarci znaju, Zlatna dolina. Centar je to unutar kojeg bi se prodavali lokalni agroproizvodi kako obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Vukovara, tako i onih s dalekog juga, točnije iz Dubrovačkog kraja. Često se može čuti o spajanju zelene i plave Hrvatske upravo kroz gospodarstvo, a ovaj projekt otvorenja centra to itekako dokazuje. Obzirom da je grad Dubrovnik naš grad prijatelj, samim tim došli smo evo na ideju da mi s naše strane, dakle u gradu Vukovaru, organiziramo takav jedan centar, a za uzvrat ili drugi dio, ajmo to tako reći, projekta, bilo bi organiziranje takvog jednog prostora u gradu Dubrovniku. Ovo je velika prilika lokalnim agroproizvođačima prodati svoje proizvode i prilika za zaraditi, posebice kada agroproizvodi krenu put dubrovačkih zidina. Ovaj zajednički projekt Vukovara i Dubrovnika, tvrde iz Vure, bit će zasigurno podržan i od strane Europske unije. Dakle, to je nekakav zajednički projekt koji mi
planiramo aplicirati na strukturne fondove koji će sad uskoro biti raspisani. U ovim teškim vremenima za poljoprivrednike ovakav oblik suradnje spasio bi poljoprivredna gospodarstva i obrtnike. Osim centra za prodaju lokalnih agroproizvoda, Vukovarska razvojna agencija ima u pripremi još nekoliko projekata koji bi trebali realizirati, a u konačnici smatraju trebaju donijeti nova radna mjesta. Mi imamo još dosta projekata koji su, ne mogu ja to reći da su na čekanju jer su oni već započeti, ali samo su u nekakvoj fazi koji su ipak, ajmo reći, početnoj fazi. U svakom slučaju mi se trudimo i ja sam gotovo siguran da ćemo, što se tiče naše Vukovarske gospodarske zone, također pripremiti par projekata koji će polučiti nova zapošljavanja u Vukovarskoj gospodarskoj zoni. Razmišlja se i o poduzetničkom inkubatoru koji bi bio namijenjen poljoprivrednicima, no do njegove realizacije valja još pričekati. Brojne su prednosti ulaganja u grad Vukovar, ističu iz Vure. Primjerice, prije nekoliko tjedana distribuiran je vodič za ulagače na području grada Vukovara u kojemu su kompletno prikazane prednosti ulaganja u gospodarsku zonu. Jedna od njih je porezna stopa od 0% poreza na dobit, a koja je stupila na snagu početkom godine, kao i manja cijena zemljišta unutar gospodarske zone. Novinari i publicist Tihomir Dujmović svoju novu knjigu Hrvatska u raljama djece komunizma predstavio je i u Otoku. Promocija je održana u gradskoj vijećnici. Prema riječima autora, knjiga provokativnog naziva Hrvatska u raljama djece komunizma svojevrsna je analiza Hrvatske posljednjih 5 godina. Najveći problem Hrvatske općenito sažet je u samom naslovu knjige, smatra Tihomir Dujmović. Pitaju ga vrlo često, kaže, tko su djeca komunizma. Mislim li na komuniste? Najčešće se radi o biološkim nasljednicima komunističkih lidera. Naziva ih krem de la krem ljudi koji postupaju po 3 postulata. Jedan je, njima je emocionalna, istinska, prava, ona najskrivenija emocija regija, a ne Hrvatska. Njima je Josip Broz Tito ispred Franje Tuđmana i oni Hrvatsku ne podižu na noge u kontekstu razvijene tržišne zapadne privrede, nego u kontekstu dogovorne ekonomije. U knjizi Dujmović navodi razmišljanje da je Franjo Tuđman izgubio 2 bitke, bitku za 3. entitet u Bosni i Hercegovini te u kontekstu pomirenja bitku protiv UDBA-e. Hrvatski problem je što pomirenje ne funkcionira. Franjo Tuđman je Hrvatsku državu postavio na temeljima pomirenja Ustaša i Partizana, metaforički i stvarno. Dogodilo se to da su djeca komunizma, dakle, jedna opcija, dakle partizani prevarili sve druge i preuzeli kompletnu vlast u državi. U Hrvatskoj nema ozbiljnijeg desnog medija, a čak su i tajkuni velikom većinom lijeve orijentacije. Nema balansa lijeve i desne strane što predstavlja kraj Tuđmanovih temelja države, a Hrvatska ovako ne može funkcionirati, donosi Dujmović u svojoj knjizi. Ona je permanentno u prostoru verbalnog građanskog rata. Mi crpimo svu svoju energiju da bi jedni drugima dokazivali da smo u pravu i to koči razvoj ove zemlje. Promociji je nazočio i prvi čovjek grada koji kaže bila je ovo prilika otočanima čuti jedan drugačiji pogled na uvijek aktualnu tematiku. Mišljenje svih nas na neki način, kod nekoga manje, kod nekoga više, formiraju mediji, formiraju novinari, pa sigurno da je ovo jedna dobra prilika da ljudi čuju izravno od čovjeka koji je cijeli život u novinarskom smislu aktivan i ovako na jedan svoj način otvoren, pomalo i provokativan za neke. Promociju Dujmovićeve knjige organizirali su grad Otok i Otočka knjižnica. I još malo iz Otoka, da se bliži najveći kršćanski blagdan Uskrs, vidljivo je i u zgradi Otočke gradske uprave i to zahvaljujući udruzi Hrvatska žena, čije su članice ukrasile prostor svojim rukotvorinama, pisanicama i drugim prigodnim ukrasima. I inače su vrlo aktivne, pa već u planu imaju izložbu za Otočko proljeće i druge aktivnosti, a do tada vjeruju da će Otočani koji se zapute u ovu zgradu uživati u prigodno ukrašenom ambijentu. Meni je sinula ideja da ovo napravimo, a naša voditeljica radionice, gospođa Zlata
Jurić, ona je ovo sve osmislila. Mi smo radili, 3-4 tjedna je bila radionica. Danas smo je upravo prije jedno možda sat i pol završili, sredili i evo, nadam se da je lijepo, da će biti svima lijepo vidjeti ovo. A lijepo je vidjeti kako svake godine domaćice nastoje dati mašti na volju povodom blagdana. Kako to čini Sofija Matijević iz Posavskih Podgajaca, pogledajte u našoj sljedećoj priči. Gospođu Sofiju zatekli smo u Posavskim Podgajcima u obiteljskoj kući, no tu tek navrate zajedno s mužem Ivom, jer inače žive u Sloveniji, gdje se prije 20 godina Sofija i počela baviti hobijem zbog koje smo je odlučili posjetiti, izradom pisanica. Veliku sad količinu sam već napravila, svake godine sam po nešto, to se ne da na jedan dan napraviti, a ne. I tako da sam, sad imam jednu veliku zbirku i tu i u Sloveniji, imam za 3 izložbe dovoljno, kakim 400 jaja. Izrađenih u najrazličitijim tehnikama i s najrazličitijim materijalima. Kukuru sam dala, pucavice, one što se kažu, makarone, kava, riža, pistacija, čega se, kukuruzno brašno, čega se spomnem, sjetim se. I isto jedno zdropim ljusku od jaja pa prilijepim na jaje. A upravo je tako izradila jaje koje je 2006. godine osvojilo prvu nagradu na izložbi u Ljubljani. Sačinjeno od preko 10.000 ljuski jajeta, težilo je 61 kg. U Posavske Podgajce donijela je manju verziju. Ovo je jaje teško 42 kile i 7540 ljusaka jaja je unutra. Ja, i lijepila sam sloj po sloj, ne može se to na jedno. Unatoč svemu lošemu što je prošlogodišnja poplava donijela Cvelferi, njihov dom nije stradao, a jedna priča uvijek joj izmami osmijeh na lice. Kaže ovaj čovjek što vozi kruh, a ne s kombijom, kaže, ja sam prolazio i rekao, Bože, da li je voda bila u ovoj kući? Njih nema, da li je ono jaje preživjelo? Jeste, preživjelo je. Osim što zasigurno ima najtežu pisanicu na ovim prostorima, ima i najlakšu i najmanju, priča sa smijehom. Muž mi je napravio korpu od orasa, ruske od orasa, fino je izrezo i sestra je moja, Danica Marinović, mi je dala jedno malo jaje. I ja sam dala u košaru i ako imam najveće, pa imam i najmanje. Sofija nam je pokazala kako napraviti potpuno šarena jaja s nekoliko kapljica boje u vodi, ali kako od jajeta izraditi košaricu. Nije teško ako ste imalo precizni. I što je najvažnije, jaje mora biti svježe, kaže Sofija. Naprave se prvo 2 male rupe, jaje se ispuše, a potom se olovkom iscrta oblik košare. Zatim slijedi rezanje najobičnijim malim škarama. Evo vidite kako izađe je. Ukrasiti dakako možete po želji obojati ili kao Sofija oblijepiti ukrasnim trakama, no osim najrazličitijih pisanica i košarica, Sofija jaja upotrijebila i za oslikavanje 14 postaja križnog puta. To je sa tušem risano. Ja. Koliko vam je trebalo da izradite? Joj, ne može se to na jedno, više dana, uvijek pomalo. Kako napravim, možda 3-4 jaja i pustim i nakon par dana opet. Od prepelićih jaja i lješnjaka napravila je i 20 krunica, no ne radi Sofija samo s jajima, svoju kreativnost pokazuje i kroz druge materijale. Bundeve ukrašavam, šlingam, crtam na flaše, svašta sam si nacrtala i šlingam isto goblena, imam 40 svakakih raznih vrsta goblena. Sofija iza sebe ima brojne izložbe, ne zna im ni broja. Puno puta o njoj se pisalo i u slovenskim novinama, a članke pažljivo čuva za uspomenu. Ipak najviše ju veseli darivati, pa njezini radovi danas krase crkve, domove, urede i ima ih, kaže, po cijelom svijetu. U svakom slučaju, dojmljivo. Cibalija je danas u okviru 24. kola druge Hrvatske nogometne lige gostovala kod Lučkog, te je posljednje plasiranu momčad lige porazila 1-0. I poštovani gledatelji, nije riječ o prvotravanjskoj šali, o čemu ćete više čuti u sportskim vijestima. Inače, današnji dan, podsjećamo, je svjetski dan šale. Diljem svijeta ljudi se pokušavaju našaliti jedni s drugima. Postoji nekoliko teorija o ovom danu, no niti jedna vjerodostojno ne objašnjava njegovo porijeklo. Jedna od teorija je povezanost s odlaskom zime i dolaskom proljeća, a s njime i dolaskom veselijeg raspoloženja. No, bez obzira od kuda potječe i kako se počeo slaviti,
praviti dan šale proširio se svijetom. Stoga još do kraja dana budite spremni na poneku podvalu i nemojte se ljutiti ako nasjednete na neku šalu jer smijeh je lijek. No, mi se ne šalimo kada kažemo da je večerašnji dnevnik gotov i svakako vas pozivamo da i dalje ostanete uz program Vinkovačke televizije. U 20 sati pogledajte Život piše priče, a u 20.30 aktualno o položaju umirovljenika. Ugodan vam nastavak večeri.